Dobrodošli u Art School. Ova dramska vježba zove se biografija, u kojoj ćete kroz povezivanje s vlastitim iskustvom razviti sposobnost za svijest o sebi. Radom na biografiji postaju vam dostupni alati za učenje koje će potaknuti dijalog između polaznika. Svaki polaznik priča svoju priču, a svaki korak u ovoj vježbi pomaže slušati ritam te priče, slijediti njene tragove, tako da će svaka osoba otvoriti, pronaći povjerenje u sebe i u druge, iznoseći svoje vlastite kvalitete i stavove. Dijeljenjem vlastitih blokada ili strahova te učenjem otkrivanja snage glasa, tijela i gesti, mi otkrivamo svakog polaznika. Kroz ovu vježbu otkrivamo se samima sebi te u odnosu s drugima. Na taj način prevladavamo početni sram i stvaramo intimno područje koje nam omogućuje da se stavimo u tuđe cipele kroz naizgled banalna pitanja, ali koja će nam kroz igru kazališta poprimiti važnost. Tko smo mi? Odakle dolazimo? Kamo idemo? Fizički, usmeni i imaginarni rad predstavlja pripremni rad, ali ujedno dio integralnog dijela kojeg čini prisjećanje i uspomene. Zbog toga u vježbi biografija vrlo je važno uzeti si vremena da se prisjetite ili promotrite svoju sliku iz djetinjstva koja je potrebna za ovaj zadatak. Na kraju ćemo odvojiti vrijeme da u obliku zrcaljenja pronađemo to dijete koje smo bili, gledajući i otkrivajući sebe onakvima kakvi smo danas i kako se odnosimo prema drugima oko nas, što će omogućiti stjecanje uvida u dublje značenje izvedbe. Nakon ove vježbe vidjet ćete da zajedno, kroz biografsko putovanje, dolazi do obnove osjećaja te do otkrivanja vaše tjelesne sposobnosti da stvorite narativne geste. Tijelo je u središtu ove priče. Tijelo koje kroz vježbe doživljava toliko svojih izražajnih mogućnosti koje u kazališnim gestama govore i transformiraju svoj unutarnji i vanjski svijet, svoje strahove, želje i težnje. Za vježbu biografija za svakog polaznika potrebna je stolica i uređaj za glazbu. Od svakog polaznika se traži da donese ili pomisli na fotografiju iz djetinjstva koja će biti potrebna u zadnjem koraku ove vježbe. Pripremna faza sastoji se u stvaranju prostora za dijeljenje osobnih prezentacija i prvog trenutka samodijeljenja s grupom koja će se razvijati kroz 4 razine. Na prvoj razini, s jednostavnim pitanjem kako ste, od vas se traži da se usredotočite na svoje raspoloženje te da pokušate riječima opisati kako ste zapravo u tom trenutku, a pritom će vam pomoći neka pitanja koja će postaviti nastavnik, kao što su odakle ste, što ste danas radili, postoji li nešto što vas je zadivilo tijekom putovanja. Ako biste morali sažeti kako ste u jednoj riječi, koju biste odabrali? Na taj način polaznici rade prvi korak u vlastitoj priči, čime stvaraju temelj za povjerenje unutar grupe, među polaznicima, ali i između polaznika i nastavnika. Svi po redu moraju odgovoriti na pitanje kako si i slušati priče drugih polaznika, čime se otvara mogućnost za prvu vezu povjerenja unutar grupe. U drugoj razini obojite svoj prostor. Prethodno dijeljenje svojih osjećaja među polaznicima reinterpretirat će se uključivanjem tijela i mašte u prostoru. Vrata mašte su otvorena, ali i vrata percepcije vlastitog tijela u prostoru. Sve navedeno sudjeluje u izgradnji zamišljenog prostora koji će se slikati svakim dijelim tijela. Polaznici rade individualno, ali zajedno, dok će pozadinska glazba olakšati njihove pokrete. Na kraju, polaznici mogu sjesti kako bi se odmorili od pokreta koji su rastegnuli, zagrijali i potaknuli energiju u tijelu. Nakon toga, prelazi se na sljedeći korak. Tko si ti? Ovdje se od polaznika traži da se podijele u parove i da nakon kratke razmjene informacija pokušaju ući u cipele drugoga i ispričati njihove biografije. Tu se javlja pomak od ja do ti do nas. Da bi se to postiglo, grupa će raditi na tehničkoj razini, pamćenje informacija, promatranje, kopiranje i na razini povezanoj s emocijama, slušanje, povezivanje s tuđim pričama, kako bi rekli nešto i o sebi, briga spram tuđih priča, okretnost, improviziranje itd. Da bismo dovršili putovanje, prelazimo na sljedeću razinu, fotografija, gdje se od polaznika traži da ukomponiraju iskustva stečena u prethodnim koracima. Sada, osjećajte se kao da ste ovdje i sada i krenite tamo. Prisjetite se, zapamtite fotografiju i sjećanja na fotografiji kao dijete. Pokušajte ju kopirati, udahnuti unutra i ponuditi ju prijateljima kao priču. Nastavnik će koristiti pozadinsku glazbu kako bi olakšao rad na fotografiji.
Na kraju će dio vremena biti posvećen međusobnom suočavanju i pisanju misli koje su se javile za vrijeme vježbe u bilježnicu. S obzirom na vještine polaznika, nastavnici mogu odabrati samo jednu ili više vježbi, uz slobodu provođenja cijelog slijeda ili ne. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više videozapisa prijavite se na web stranicu ArtSchool.com.